Vrijeme u kojem ti moraš doći na neko lice mjesta i zastupati sebe, svoje djelo, svoje ime. Slovenci, Hrvati, Srbi, Bosanci, živimo zajedno, jako smo stranci. Razmišljam pozitivno, jer smo svi isto. Muzika nas spaja kao nekada drug Tito. Još juče bili smo svi Jugoslavija. Ne demo da ljubav ubije neka granica. Političarima važna samo novčanica. Plaćaju medije da se širi kriva informacija. A što se tiče mora, fora smiješno. Svađaju se zbog ribe, a riba pliva ljevo desno. I nema granice u mom svemiru. Tu sam da širim mir, ljubav, pozitiv energiju. I zato ljudi, ja volim Slovence, volim Hrvate, Srbe, volim i svemirce. Volim fruktal, brate, volim i dukan. Ali nijedna država meni nije dala kruha. Mama dala mi je sluh da mogu pamet slušat i da mogu repati. I tako nalazi se u društvu, tu najbolji na svijetu, evo tu je i Ril, ali o njemu nećemo sad, o njemu se nema šta reći. Čovjek nema povijesti, ima amneziju. Tu je ovaj koji odlazi, on je bitan. Referendum da nam opet drugi sude. I zato ljudi, ostanite ljudi, ne slušaj glupe trače i pozitivac budi. I zato ljudi... Znači sjesti u neki vremeplovi, pogledati kako je to vrijeme bilo. Srbi, Hrvati, Bosanci, Slovenci, Makedonci. Srbi, Hrvati, Bosanci.